U začaranom dvorcu zvijer je otpratila djevojku do njezine sobe, rekavši joj da može šetati svuda po dvorcu. Jedino ne smije ići u zapadno krilo dok je plakala u svojoj sobi. Očajavajući zbog svega što se dogodilo, ljepotica odjednom začuje glasove iza sebe. Gospodar te poziva na večeru, rekao svjetiljko i poklonio se, a zatim predstavi supčanka, gospođu Čajnić, koja je bila čajnik, njenog sina Krka, napuklu šalicu za čaj i gospođicu Perušku, naravno za brisanje prašine. Nisam gladna, odbila je ponudu. Gospodaru, morate biti dobri prema njoj. Ona nam je jedina nada da prestane prokletstvo, reče svjetiljko. Biću dobar kad pristani večerati sa mnom, zarežala je zvijer. Malo strpljenja, gospodaru, uzdaknula je gospođa Čajnić. Možda je ova djevojka baš ona prava koju ste sve vrijeme čekali da skine prokletstvo. Ne zaboravite, ostalo nam je vrlo malo vremena. Budite pametni. Molit ću lijepo. Iste večeri ljepotica se iskrala iz svoje sobe u potrazi za hranom. Ogladnjala je od silnog plakanja, ali je željela i malo istražiti dvorac. Otišla je u zapadno krilo, iako joj je to bilo izričito zabranjeno. Ušla je u jednu sumornu prostoriju i zatekla ružu koja je svjetlila u mraku pod staklenim zvonom. Kada je pružila ruku da je dotakne, iznenada se pojavi zvijer bježno režeći. Što ti tražiš ovdje? Nisam ni ti rekao da ne smiješ ovamo dolaziti. Ljepotica je vrisnula i pobjegla iz sobe. Znam da sam obećala da ću zauvijek ostati u dvorcu, ali to obećanje ne mogu ispuniti, viknula je ljepotica i otrčala do ulaznih vrata dvorca gdje ju je Filip još uvijek čekao. Jurnuli su prema šumi u duboku hladnu noć, ali uskoro su ih opkolile zastrašujuće sive sjenke. Bili su to vukovi. Ljepotica je pala s prestravljenog konja i zgrabila granu kojom pokušavala utjerati vukove, dok je Filip jurio ljuti boj protiv gladnih zvijeri. Činilo se da nema spasa. Jao meni, jao meni. I kada su ljepotica i Filip izgubili već svaku nadu, začula se jeziva rika. Bila je to zvijer koji ih je došla spasiti. Vukovi nisu željeli olako ispustiti svoj plijen, pa je započela strašna bitka. Vukovi su skočili na zvijer i grizli je oštrim zubima, ali ih je ona bacala na zemlju i tukla svom snagom. Ljepotica je s užasom promatrala prizor. Poraženi su se vukovi ubrzo razbježali. Nakon što su konačno nestali iz vidokruga, zvijer se srušila na zemlju, iscrpljena i malaksala od rana i umora. Uz pomoć ljepotice i Filipa zvijer je nekako uspjela doteturati do dvorca. Ponovno su bili na sigurnom, pa se ljepotica pobrinula za ranjenika. Ja, au, to boli. Buh. Budi miran i ništa te neće boljeti. To se ne bi dogodilo da nisi pokušala pobjeći, reče zvijer. Pa uplašio si me. Moraš malo obuzati svoju narav, odgovori mu ljepotica. Usput, hvala ti što si mi spasio život. Zvijer je ostala bez riječi. Sutradan su ljepotica i zvijer večerali u raskošnoj dvorani za bankete. Zvijer je odjenula svoje najbolje odijelo. Gotovo se oporavila od rana zadobivenih zborbi u vukovima. Gospođa Ormar odjenula je djevojku prelijepu večernju haljinu koja je izgledala čarobno. Osmehivali su se jednom drugom, a zvijer se trudila da ne srče i ne mljacka tijekom jela.
Nakon večere Ljepotica je pozvala zvijer da otplešu valcer u blistva dvorani za balove. Zvijer je malo okljevala, a zatim je nježno uzela djevojku u naručje, ugodno se iznenadila šta zvijer tako dobro pleše valcer. A zvijer je shvatila da je konačno pronašla nekoga do koga joj je stalo. Ljepotice, jesi li sretna ovdje? Pitala je zvijer te večeri nježno. Da, ali voljela bih vidjeti svog oca, makar na trenutak. Ima načina da ti se želja ispuni, reče zvijer zamišljeno. Uzmi ovo čarobno ogledalo i pokazat će ti sve što želiš vidjeti. Ljepotica je uzela ogledalo i uzdahnula. Njezin otac lutao je šumom, bolestan i promrzao. Zvijeri, ja ga moram spasiti, umrijet će, uzviknula je djevojka. Ođi odmah svome ocu, puštam te, više nisi moja zarobljenica, ali ponesi ovo ogledalo da te uvijek sjeća na mene, reče zvijer. Ljepotica je ubrzo stigla u selo i dojurila do svoje kuće. Zatekla je oca u krevetu i zagrlila ga. Ljepotice, mislio sam da te nikad više neću vidjeti. Maurice nije vjerovao vlastitim očima. Kako si uspjela pobjeći od strašnog čudovišta? Nije više čudovište, dosta se promijenio. Sada je dobar i pun razumijevanja. Pustio me na slobodu. Istog trena netko je zakucao na vrata pred kućom i je stajao upravitelj ludnice. Gaston i ostali mještani koji su došli s namjerom da zatvore Maurica. Moj otac nije lud, vikala je djevojka. Imam dokaz da zvijer postoji. Ovo je tvoja zadnja prilika, zaprijetio je Gaston. Udaj se za mene i tvoj će otac biti slobodan. Nikada, odvratila je djevojka, ljuta. Zatim je pokazala ljudima ogledalo u čijem se odrazu pojavio lik zvijeri. Gaston joj bijesno istrgne ogledalo iz ruke i reče: naše obitelji nisu sigurne dok ova zvijer ne bude mrtva. Moramo ubiti to čudovište. Ne, Gastone, ti si čudovište, zajecala je Ljepotica. Gaston je zaključio Ljepoticu i Maurica u podrum te krenuo s ostalim seljanima u potragu. Čarobno ogledalo pokazivalo im je put do ukletog dvorca. Ubrzo je dvorac bio poprište bitke između ljudi iz sela i neobičnih stanovnika dvorca. Vilica noževa, lonaca, poklopaca, tanjura iz dijela koji su pružili žestok otpor, predvođeni Svjetiljkom, Zupčankom, gospođom Čajnić i gospođicom Peruškom. Svi su vam već poznati iz priče, zar ne? Kukavica Gaston želio je izbjeći bitku i sklonio se u zapadno krilo dvorca. Tamo je zatekao zvijer kako tumara u svom skrovištu, očajavajući zbog Ljepotičina odlaska. Zvijer je bila toliko tužna da nije primijetila neprijatelja kako se prikrada. Gaston je uzeo svoj luk, naciljao i pogodio zvijeru leđa. Zvijer je bolno riknula, no nije se ni pokušala braniti, jer je potpuno izgubila volju za životom. U međuvremenu je Ljepoticu i Maurica oslobodio Krko, napukla šalica za čaj, koji je uspio pokrenuti Mauricov stroj za sjećanje drva i tako razvaliti podrumska vrata. Uplašena za život zvijeri, Ljepotica je skočila na Filipova leđa i odjurila prema dvorcu. Tamo je zatekla strašan prizor. Zvijer je pognute glave klečala na balkonu dok joj je Gaston pripremao zadati zadnji smrtonosni udarac. Ne! Gastone, stani! Zvijer je shvatila da ima zašto se boriti kad je čula djevojčin glas.
i počela je žestoko uzvraćati udarce. Na kraju je uspjela pobijediti. Poštedjela je Gastonu život, ali pod uvjetom da smjesta napusti dvorac. Ljepotica, vratila si se, uzdahnula je zvijer i pružila djevojci ruku. U trenutku kad su jednom drugom počeli zagrljaj, Gaston je izvadio nož i kukavički ga zabio zvijeri u leđa. Ljepotica je zbrisnula, a zvijer, izbezumljena od boli, prijeteći je krenula prema prkosnom Gastonu. Iako zvijer nije željela ubiti Gastona, njeno je lice bilo toliko izobličeno od boli i bijesa da se mladić prestrašio i izmaknuo jedan korak. Ali okliznuo se te, izgubivši ravnotežu, pao s krova u gustu maglu. Prolomio se jeziv krik, a potom se čulo samo tiho prominjanje kiše u noći. Smrtno ranjena zvijer ležala je u ljepotičinom naručju. Vratila si se, nježno je prošaptala zvijer. Da sam barem stigla malo ranije, rekla je. Možda je ovako bolje, reče zvijer. Ne, molim te, ne ostavljaj me. Ja te volim. Kada se sagnula poljubiti zvijer, otpala je posljedna ratica služe. Odjednom je tijelo zvijeri počelo svjetlucati i vinulo se skroz u vis. Polako je počelo mijenjati oblik. Ljepotica nije mogla vjerovati. O, što je to? Iza tren oka zvijer se pretvorila u preljepog princa. Ostao je zapanjeno gledao svoje ruke, noge. Ponovno je bio čovjek. Ljepotice, to sam ja, uzviknuo je. Ona se zagledala u njegove plave oči, prepoznala svoju voljenu zvijer. Ispričao joj o prokletstvu koje je bačeno na njega i njegov dvorac, a zatim su se grlili i ljubili. Sreći nije bilo kraja. I prinčevi prijatelji ponovno su imali ljudski oblik. Svjetiljko je bio otmjeni sluga, glavni sluga bio je punašni Zupčanko, a gospođa Čajnić, vesela debeljuškasta kuharica. Svi su se okupili oko gospodara i srdačno se zagrlili. Bio je tu i mali Krko, nestašni pjegavi dječak koji se igrao s malim čupavim psom. I tako smo, djeco, došli do samoga kraja. Ljepotica i princ vjenčali su se nedugo zatim u prisustvu Morisa i svih svojih prijatelja. Slijedio je veličanstven bal u dvorcu, a Svjetiljko i Zupčanko ponosno su gledali kako zaljubljeni par pleše. Rekao sam ti da će ona prekinuti prokletstvo, hvalio se Svjetiljko. Oprosti mi, čini mi se da sam ja to prvi rekao, uzvrati Zupčanko. Dok su dvojica sluga raspravljala, Krko upita. Mama, hoće li oni uvijek živjeti sretno? Naravno, dušo, naravno, nasmijala se gospođa Čajnić. U dvorcu se vratio njegov nekadašnji sjaj. Crni su zidovi ponovno bili bijeli, a vrt je ponovno procvjetao cvijećem i zelenilom.